Kako ste vi počeli pjevati? Pa slučajno, evo, ja ne znam, svi smo mi pjevali tako kad sviramo, živim na nastupu, svi nešto pjevušimo i tulimo i tak, ne, onak. Međutim, na jednoj svirici smo pratili nekog pjevača tu u Zagrebu i Vanković, kako smo se mi godina poznali i komunicirali, došli na tu svirku i slušao, ja sam, ali jednu ili dvije pjesme pjevao u kompletnom programu, ali preko mikrofona, pa se ono može bolje čuti, ne. Rekao, pa ti mogao pjevati, viš, nije to tako loše, ne. I onda smo, dakle, shvatili da bi mogao ja pjevati, onda smo, dakle, tako, na tom gradili neku ideju i na prvom albumu se, dakle, ja pjevao te sve pjesme, onak kako sam mogao i znao u tom trenutku, nisam imao neki posebni iskustava, ne, pogotovo u studiju i za mikrofonom. I to je, dakle, snimljeno, došli smo u ondašnji Jugoton, dakle, Ivanković je bio naš zastupnik i menadžer u to vrijeme, on je ponudio Hrvatski rekonsul, nije to baš tako, Bog zna kaj, ali baš ako insistiraš, on je dosta poznao te ljude ondašnje, dakle, uprave Jugotona, pa se nagodio s njima, rekao, evo, ajmo napraviti ovoga probu. Evo, vi lijepo objavite na televiziji 40 video spotova reklamnih prije dnevnika od 10 sekundi i sve će to ovoga, ako se prodala, uzmete lovu od prodaje i sve u redu. To je zaista dobro krenulo, neočekivano dobro krenulo. S prodajom? Da, prodaja neočekivano dobro krenula i tako je zapravo došli smo na ono što smo zapravo sanjali i htjeli i željeli. Postali smo nekako poznati tamburaši, polako preko televizije. Počeli su, zaredali su televizijski nastupi, dakle, kako sam rekao, prvo u Beogradu, pa onda u Zagrebu. Znači, bili ste dosta zastupljeni od početka u mediju. U početku je to bilo, ne, pomalo, ali dakle, kasnije to je išlo vrlo dobro. Napravili smo drugi album koji se zvao, sad se moram sjetiti, teško mi sad sjetiti, Pjevaj kad duša boli. Da, i onda smo otišli nakon toga, bili smo pozvani jednu turneju u Ameriku, u organizaciji Hrvatske bratske zajednice. To je neka turneja od 40 dana. Pa smo onda došli tamo, sad mi smo uvjerili da smo već mi održali koncert u Lisinskom, puna dvorana, sve lijepo bilo. Dolazeći u Ameriku i tamo prvi naš nastup je bio u Montrealu, ja mislim, u Kanadi, bila je turneja Kanada Amerika. I sad mi smo došli, sad mi sviramo svoje pjesme, mislim da ljudi to sad znaju nešto, da su mi kao neka zvijezda, došli mi ono radobudni. I sam mi sviramo, ljudi ništa ne reagiraju, on gledaju čudu, ne znaju pjesme, a šta ćemo sad, ono malo već nervoza. Dok se neko nije sjetio pjesme, Slavonci smo i Hrvati pravi, ne znam. Kad smo mi to sve, onda su naši Hrvati skočili. A onda vam je sinulo što trebate? Onda sam mislim, aha, znači njihova ga muči hrvatstvo, ne. Nismo tada bili, dakle, mladi ljudi i nismo uopće razmišljali na taj način, ne. Znači, situacija je da čim u nekoj pjesmi pomeneš Hrvatsku, onda je to ono na što oni reagiraju. Onda smo provalili to, pa smo ovoga, mislim, aha, viš, to je interesantno, dajmo još neku pjesmu tako naći. Pa smo osjetili se ovoga pjesme, Slavona... Sve rodoljubne ste vrtili u glavi. Da, Slavona, sa time se ponosim, a smo mi ovoga, ubacili smo po kojoj hrvatsku riječ. Dakle, onaj izvorni tekst smo malo preradili i dodali po kojoj hrvatsku riječ, tako da je pjesma završila na kraju sa tim koji je Hrvati, Hrvatska zove. Tako pjesmu učinu, a to ne je čuda, ne. To se telefonirao, joj, dođite čuti ovu pjesmu. Znači, to ste prvi put u Americi, u iseljeništvu. Da, 89. godine. Jeste imali probleme zbog toga? Ne znam, bila je Lebita i tako par pjesama i to je dizalo publiku na noga, ne. Međutim, kak je to, dakle, bilo još u vrijeme Jugoslavije, uvijek je na turneji bio i neko ko je pratio što vi radimo, jel? U ekipi je bio poslan čovjek koji je pratio što radimo i sad normalno, gdje je on procijenio da bi to bilo dobro za uspjeh turneje, bilo okej, ali gdje je procijenio da ga neko prati iz ambasada ili ne znam jašni ljudi koji dodatno prate ono što radimo, on je predlagao da ne sviramo te pjesme, da baš ne bi ispalo problem nekakav politički ili nešto. Pa je bilo slučaj da dođemo, ne znam, mislim da je bilo u Chicago ili na koncertu i sad ljudi došli naoštreni da čuju te pjesme, da čekaju baš one pjesme koje... I sad mi sviramo i bez... I sad pitaju, a kad će doći ona pjesma? Da, ono, pa ne smijemo. Mi kažem, ne smijemo jer smo rekli da neko je rekao da ne smijemo. I onda su napadali ovog čovjeka koji je pratio turneju. I bilo je malo tih cirkusa od toga, ne. Međutim, dakle, tu je došlo do nekih razmišljenja, dakle... Prvo smo razgovarali s njima, dakle, s ljudima, pa dobro, što sam... Vas muči Hrvatska, ja sam kao mlad čovjek totalno politički nepismen i nisam znao ni povijesni razlog zašto su ljudi otišli iz Hrvatske, ja sam izdao svoj iz objesti, ne znači uopće tu situaciju. Pa smo se čuli, pa što vas Hrvatska tako muči, nešta? Ali kad smo čuli životne priče ljudi, kako je to zapravo, s kojih su razlog odlazili, što se događalo s njihovim sudbinima, te teške sudbine i puno suza o tim pričama, onda smo shvatili što je zapravo, te njihove razloge i pobude, zašto oni toliko
insistiraju na tim pjesmama. I bilo ljudi koji po 40 godina nisu došli u Hrvatsku, nisu mogli, ili je bilo zabrano i tako dalje. I onda smo došli ideju, pa dobro, što ne bi tim ljudima snimili onda kompletan album takve pjesama, ne? Mi smo te pjesme znali, naravno, mi smo tu i tamo zapivali u nekim svadbama i tako, u nekim situacijama. Znali smo i, no naravno, nismo javno izvodili, jer to uvijek bio problem ono vrijeme. Pa smo mi to odlučili ovako snimiti, ne? Prikupili smo pjesme tog tipa i sadržaja. Nije bilo problema sa izdavanjem. I mi smo toga snimili negdje krajem 89. godine, negdje 9. i 10. mjesec, i tražili smo nakladnika. Mm-hmm. Ondašnji Jugoton se to nije osudio objaviti pod svojom etiketom. I naša se tvrtka ili agencija, ne znam, Interest Rada, koja je smogla hrabrosti i toga potpisala. Mm-hmm. I to je bio bum, to je bilo čudo. Ne? To se nije moglo donositi ih kazeta, to je ono, za Božić. Znači, koliko vani, toliko i tu? Vani to još, dakle, nije otišlo. Aha. U Hrvatskoj, dakle, to negdje pred Božić obavljeno, to su gledali 50 metara, svakom dućanu, to je bilo ono strava. To je, dakle, bilo taj album, dakle, tih domoljivih pjesama koji se zvao Hrvatska pjesmarica, on je, ja mislim, učinio najveći, dao najveći doprinos našoj ondašnjoj popularnosti. Mm-hmm. Dakle, onda je to možeš u glavu slušali svi ljudi, dakle, ne, on, bez obzira na opredjeljenje glazbeno, dakle, slušali ste pjesme, ne? I to je učinilo jedan veliki pomak. Jesu vas puštali u medijima ili samo još u kućama? U medijima, dakle, to nije bilo uopće šanse da to ide u mediji, mm-hmm. nego se to pročulo, ono, ljudi su imali kazete i to je sve skupa bilo neizvjesno. Podzemnim kanalima. U tom trenutku to je bilo ne, dakle, krajem 80. godine, još nismo imali osnovne stranke, jedno stranče mm-hmm. je bilo. I to je, mi smo recimo imali situaciju, osviramo po koju pjesmu po nekim koncertima, onda se recimo ujutro dočeka policija u pola sedam, ujutro privede na sve i onda podnesu izvještaj ovoga mm-hmm. što smo pjevali, ono, postalo već mjesto događanja. I uglavnom tako, ne? Ne mogu reći da smo to stavljali, smo sve privodili da tražili da potpišemo izjave, da to, mi smo čak neke tekstove ispravljali, ovi doušnici su loše čuli pa smo onda morali malo opraviti. da, jel, nije ovako, nije ovako. No, sreću ovoga, to je bilo vrijeme kad se nije zapravo znalo što će se dogoditi. Dakle, nisu malo ne završilo bez sankcije. Nisu bili zatvoreni, nisu nas privodili, uh-huh. slušavali, vodili evidencije nekako nama i to. A? Do sudskih procesa nije došlo, na svu sreću. I sjećam se, dakle, 90. godina. Pa i da je, bili bi heroji. Prvi sabor HDZ-a. Oni su nas zvali da mi tamo sviramo. To je bilo čudo, ne? Kad smo zasvirali te pjesme, to je bilo tamo, ono, u nebes, ne? Uh-huh. Međutim, niko nije znao što će dogoditi ujutro, ne? što će biti, ne? I na sreću, prošlo je ovo kako je prošlo, ne? Dakle, nije bilo nekakvih posljedica velikih, u tom su bili da neko od nas bio zatvaran ili nešto, ali, i tu je stvar pukla. I onda smo mi, dakle, uglavnom nastupali po terenu, po mjestima, po gradovima. Sve zasvirali te pjesme. Uglavnom su vas najrađe zvali u neke problematične sredine gdje je bilo onako ono, podvoreno da ospiramo te pjesme, da se vidio slobode, ne? Mm-hmm. Onda smo davali neko ljudima, ljudi nisu znali što smije ili ne smije, ne? Onako to je bilo, pa kad smije, onda vola se to smije, ne? Mislim da tu dosta je to učinilo na nekom javnom mm-hmm. smislu za oslobađanje hrvatskog duha, ja bih tako rekao, možda su to neke prevelike riječi, ali mislim da se može zapravo to reći. A i vama je pomoglo u podizanju popularnosti? Pa recimo, to je definitivno najviše učinilo, ja mislim. U tom smislu danas što šira paleta ljudi, dakle, želi slušati i da sazna nešto o nama. Jedna su se, recimo, ne znam, mislim da je to bilo 90. godine, nekad, čak smo, mislim da je bio naš neki prvi televizijski nastup u emisiji Tom, nekako tako zvala emisija, tu smo mi opjevali prvi put neke od tih pjesama. To je ono, bilo nešto prvi put ovako javno. Vjerojatno do tada su stvari politički sređene da to baš ne bi bilo, jer naravno da ne pustili da nije odobro. Ne? I dakle onda je sve dalje išlo ono, jednom ono, inercijom zapravo. Jel?